Dragi gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u briefing u kojem danas razgovaramo o pravima žena i feminizmu. U Zagrebu je prije nekoliko dana u organizaciji udruge Domino održana velika konferencija ženske politike, budućnost feminističke borbe, koja je okupila brojne političarke i političare, umjetnice, umjetnike, aktivistice i aktiviste iz Hrvatske, ali i drugih europskih zemalja. Sa mnom su danas u studiju aktivistica, feministica, multimedijalna umjetnica prije svega, Dijana Lekić-Fridrih, koja je široj javnosti vjerojatno najpoznatija kao voditeljica performansa Tiha misa, koji se već zadnjih godinu dana održava svake prve subote u mjesecu nasuprot moliteljima na Trgu Bana Jelačića u Zagrebu. S nama je i poznati aktivist, kustos, menadžer u kulturi Zvonimir Dobrović, koji je također i predsjednik i osnivač udruge Domino, koja je organizirala ovu konferenciju. Pa za početak ću vas pitati, konferencija je završena, koje su se poruke mogle na njoj čuti i koja je ta budućnost feminističke borbe u Hrvatskoj, ali i u Europi? Arijana, recite. Pa, kad smo kretali u organizaciju ove konferencije, činilo nam se nekako simbolički staviti je datumom na prvu godišnjicu Tihe mise. Odlučili smo okupiti jedan širok spektar umjetnica, umjetnika, kao što se već pobrojao, političara, političarke, aktivista, aktivistkinja, zato što je naša teza zapravo bila da je ta borba intersektorska i da mi nekako imamo jako puno aktera i akterica na društvenoj sceni, od kojih svako ima jedan vid informacija i jedan pogled na to što je feminizam danas i što bi trebao biti. Pa što je feminizam danas? A feminizam danas... Po vašem mišljenju. Feminizam danas po meni je nešto jedan pojam koji je često mistificiran, a zapravo se svodi na onu bazičnu definiciju, a to je težnja za jednakošću, borba za jednakošću. Jednostavno, ja sam praktičarka, nisam teoretičarka. Po meni se feminizam mjeri brojem vratiju koje si otvorio drugim ženama. Tako da to je neka moja osobna definicija. Ali u suštini mi se borimo za jednakost, ne borimo se za prevlast, kao što će to možda netko tumačiti zlonamjerno. To znači da još uvijek ne postoji ta jedna rodna ravnopravnost u našem društvu? Naravno da ne postoji. I to je zapravo i zaključak naše konferencije. Svaki panel od medijskog do aktivističkog, političkog, pokazao je to da zapravo mi zaista nismo ravnopravne. Ne, mislim da se to moglo pokazati i statistikama koje zaista jesu neumoljive, ali puno je zapravo zanimljivije čuti raspravu od akterica koji su iznimno upućeni u svaki pojedinačni aspekt naše neravnopravnosti. Gospodine Dobroviću, smatrate li se vi feminista? Da, smatram se feministom u tom pogledu težnje za jednakošću. I zašto smatrate da je važno da se tom feminističkom pokretu i borbi za ženska prava pridruže i muškarci? Pa, trebaju se pridružiti svi zbog toga što je to zajednička borba na neki način i ne može jedna skupina ljudi biti neslobodna sa idejom da će drugi biti slobodni. Znači, nema tu sivog prostora. Čim se otškrinu vrata neslobode jednoj skupini ljudi, pitanje je vremena kad će se te neslobode preliti na druge identitete i na druge skupine ljudi. Je li ispravan dojam da se zapravo jako malobrojni muškarci u Hrvatskoj pridružuju toj feminističkoj borbi, toj borbi za jednakost, za ženska prava? Recimo, Predrag Fred Matić, zastupnik u Europskom parlamentu, jedan od njih. Je li to točno da bi trebalo više muškaraca biti uz žene u borbi za njihova prava? Pa sad ja ne znam omjere koliko se muškaraca pridružuje borbi. Ja znam da na Tihim misama sa ove druge strane stoje i muškarci i žene. Važne su te poruke sa pozicija moći, važne su poruke sa političkih razina, bez obzira dolazile od muškaraca i od žena. Nažalost, u Hrvatskoj je i dalje su pozicije moći većinom dodijeljene muškarcima, odnosno oni ih okupiraju i da, i zbog toga bi se ti glasovi trebali
jasnije i glasnije čuti. Imate li dojam da su mladi zainteresirani u Hrvatskoj za taj feministički pokret? Ja bih rekao da da, mislim da jesu. Međutim, mislim da se nešto drugačije možda događalo. Da 30 godina popuštanja crkvi u obrazovnom sustavu nema građanskog odgoja, nema spolnog odgoja, nema nikakvih informacija o seksualnosti, da zapravo se odgajaju na neki način i konzervativnije generacije nego što bismo možda očekivali danas. To vidimo onda po tim statistikama kad se rade istraživanja, kad se rade istraživanja o mišljenjima mladih vezano uz rodnu jednakost ili rodno uvjetovano nasilje. Tako da u obrazovnom sustavu mi se čini da postoje mnoge rupe, odnosno da i dalje, kao što se čulo na našoj konferenciji, nam izlaze i fakultetski obrazovani ljudi iz mnogih područja gdje ne znaju osnovne stvari oko roda i rodno uvjetovanog nasilja. Koji su glavni problemi s kojima se žene danas susreću, u kojima se očituje ta neravnopravnost? Pa za početak mi se zapravo rađamo neravnopravne, s obzirom na to da u jednoj dobi plaćamo ceh na spol. O tome smo, čini mi se, već razgovarali, ali činjenica je da menstrualne potrepštine, higijenske potrepštine koje su ženama apsolutno potrebne, ne da nisu besplatne, nego su iznimno skupe. U međuvremenu se pojavila ta saborska inicijativa gdje se smanjio PDV na higijenske potrepštine koje su potrebne ženama. Međutim, to nije dovoljno, zato što mi nismo bogata zemlja. I mislim, postoje brojne istraživanja o tome koliko u jednoj obitelji sa dvije djevojčice ta obitelj mora izdvajati u svoju potrošačku košaricu da bi te djevojčice mogle ići u školu normalno. Kad smo već baš kod tih financija, statistike pokazuju da u EU za isti posao žene zarađuju 12,7% manje nego muškarci. U Hrvatskoj je ta razlika čak nešto manja, 11,2%. Ja mislim, dakle, nismo baš po tom pitanju najgori u Europi, no još uvijek su razlike velike. Evo, kako vi to komentirate? Pa ja mislim da žensko pitanje je klasno pitanje. I ono uključuje zapravo i tu borbu protiv rodno uvjetovanog nasilja. Žene nisu ekonomski samostalne u velikom broju. Ja moram prva reći da sam privilegirana kao i sve naše sugovornice na ovoj konferenciji koju smo održali ovaj vikend. Mi se trudimo i borimo, međutim jako je teško ne staviti se u poziciju nekog ko ne živi u Zagrebu, u centru Zagreba i ima primanja zbog kojih može napustiti zlostavljača. To je ona najčešći komentar ispod članaka vezanih uz rodno uvjetovano nasilje. Pa zašto nije samo otišla? Zato što ne može. Mi smo imali samo jednu, čini mi se, inicijativu koja je išla u smjeru ekonomskog osnaživanja žena i to je bio taj po meni apsolutno nebulozni projekt ministra Pavića Zaželi, koji je ženama nudio prekvalifikaciju u gerontodomaćice. Ja sam kasnije radila s tim gerontodomaćicama, tako da znam i što se dogodilo s time. Brojne žene se jesu prekvalificirale, evidentno su mogle zaželjeti samo posao koji je iznimno težak, brigu o starijim osobama. Međutim, njihovi prihodi i dalje nisu bili dovoljni da bi one mogle s tim jednim prihodom uopće živjeti samostalno. I upravo zato se žene vraćaju zlostavljačima i tu nastaje taj začarani krug. Po pitanju ženskih prava, zaostajemo li za bogatijim, razvijenim europskim zemljama? Mislim, u jednom dijelu da, u drugom dijelu ne. Po broju femicida treći smo u Europi, ali ispred nas su Malta i Portugal. Malta je bogatija zemlja od nas i mislim, to pitanje razvijenosti je zapravo nešto što je po meni vrlo, vrlo nekako apstraktno. Što znači razvijeno, što znači nerazvijeno. Danas svaka zemlja EU ima vlastitu politiku, vlastite probleme i neovisno o tome koji je standard,
pitanje ženskih prava je, evo Malta je možda najbolji primjer za to, nešto što nije nužno do te razine povezano s razvijenošću, ali je povezano s razvijenošću neke građanske kulture koja izostaje i u Malti, ali izostaje i u Hrvatskoj. Nama fali tog aktivnog građanstva. Što vi mislite? Ja bih to još povezao možda i sa kulturološkim momentom, odnosno društva u kojem odrastamo. Na konferenciji smo također bili čuli podatke poput toga da su recimo udžbenici povijesti, u 80-ima se radilo jedno istraživanje, da se slike konja pojavljuju češće nego slike žena. Danas se, opet su rekli na konferenciji, slike konja pokazuju manje od slika žena, znači udžbenici povijesti. Dakle, to je nešto što se odgajamo. Znači, naravno da će onda taj patrijarhat, društvo koje je temeljeno na jednoj suštinskoj nejednakosti, odgajati ljude na način da se djevojčice već u startu osjećaju manje vrijednima ili već u startu se osjećaju da su možda dječaci vrijedniji. U toj nekoj ideji pozicije koje zaslužuju. I na tome se onda gradi dalje sve ovo čemu svjedočimo i čemu živimo. Kad govorimo o nasilju nad ženama, znamo li podatak koliko je žena u Hrvatskoj ubijeno ove godine? 7. Je li to više ili manje nego prijašnjih godina? To je nešto manje. Mislim, svaki femicid je strašan. Manje je nego prošle godine. Prošle godine smo polagali 13 ruža i tad smo se nadali da nećemo morati položiti nijednu više. Ove godine smo ih položili 7, s tim da je 5 ubijenih žena. Zapravo ta ubojstva su okarakterizirana kao femicid. Međutim, tu i dalje postoje taj slučaj Mihaele Berak koji je, recimo, čini mi se, ako pričamo o Hrvatskoj... Mislim, djevojku iz Osijeka koji je ubio policajac. Koji je ubio policajac, gdje se zapravo dogodila ta jedna sistemska greška koju zapravo vrlo često viđamo. Mislim, to je za početak bio suicid, a onda je bilo nepravilno korištenje oružja da bi na kraju tek postalo ubojstvo iz namjere. Tako da ta mlada žena je izgubila život, ali osim toga prokazalo se zapravo kako sustav ne funkcionira. I tu postoji taj problem da mi zapravo apeliramo na žene da prijavljuju nasilje, ali im ne možemo ništa garantirati. Ne, to nije pitanje samo MUP-a, to je pitanje politike, to je pitanje političke volje da se takve stvari riješi. Ja bih samo još dodao da je femicid, odnosno ubojstva žena, je ekstremni rezultat dugogodišnjeg zlostavljanja. I opet iz tog kulturološkog momenta ideje polaganja prava na tuđi život, odnosno na ženu kao na objekt, kao na svojinu, gdje smo na taj način nekako odgajani. Što bi država, po vašem mišljenju, trebala napraviti da se žene više zaštite od nasilja? Postoji li taj sistemski način brige za taj problem? Pa, vjerujem da postoji. Sigurno postoji mnogo stvari koje se mogu napraviti. Naprimjer, provođenje zakona koje postoje, novi je zakon, će krenuti u proceduru. Znači, mi možemo postaviti najbolje zakone ako želimo, međutim, ako sustav ne funkcionira od one bazične razine, kako teče opće prijava nasilja, kako se postupa po njoj i na koji način se, kojom brzinom se stvari rješavaju, to sve, recimo, rezultira povjerenjem ili nepovjerenjem u sustav. Što onda potiče žene, žrtve zlostavljanja, da to prijave. Znači, ima puno, postoje isto istraživanje da na svako prijavljeno nasilje dolaze brojke dodatne koje su neprijavljene, koje onda nas kao iznenade, gdje onda uvijek bili su tako dobri susjedi i uvijek su pozdravili to, nikad nismo ništa znali. Međutim, sve te statistike dokazuju da su zapravo domovi najnesigurnija mjesta za žene i da sustav tu zakazuje u tom smislu podrške od pravne, psihološke, bilo koje druge. Pa evo, sad je premijer Plenković neki dan povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama najavio strože kazne za počinitelje nasilja, bolju zaštitu za žrtve, ali i uvođenje femicida kao posebnog kaznenog dijela. Podržavate li takvu Absolutno. Politiku? Apsolutno. To su odlične zakonske promjene. Međutim, još jednom bih ponovio da zakon može biti
kakav god hoćemo, ako se on ne provodi i ako sustav nije dovoljno kapacitiran da te zakone provode. Samo ću jednu paralelu napraviti. Južna Afrika ima najbolji, ono ustavne, najbolje zakone za zaštitu LGBT osoba. Međutim, u stvarnosti LGBT osobe u Južnoj Africi ne žive najbolje živote. Znači, taj top-down sustav kao sad sve funkcionira, nije saživio. On ipak mora dolaziti od ozdola i dolaziti iz sustava. Tako me je strah da i ove zakonske promjene, koje apsolutno podržavamo i koje su vrlo progresivne, bih rekao, i idu daleko, mogu ostati samo slovo na papiru. Pa evo, recimo, već se javljaju neki pravnici poput kaznenih suca Vrhovnog suda, koji su zapravo vrlo rangirani, visoko rangirani pravnici u Hrvatskoj, koji tvrde da je taj femicid kao posebno kazneno djelo ustavno-pravno neutemeljen, zbog toga što se iz toga može zaključiti da je život žene vrijedniji od života muškaraca. Što biste vi poručili onima koji na taj način promatraju ovaj problem? Složila bi se s izdvojenim mišljenjem, suca koji je to zapravo vrlo dobro argumentirao i obrazložio, ali pritom je poručio svojim kolegama da ne poznaju dovoljno pravo. S obzirom na to da žene jesu najugroženija skupina i da zaista postoji ta statistika po kojoj mi jednostavno to moramo okarakterizirati kao posebno kazneno djelo. Mi smo do sad slali poruku da je ubiti ženu nešto što je apsolutno normalno. Tim iznimno niskim kaznama. Vi ste mogli nešto ukrasti ili ubiti ženu i završiti u zatvoru odslužiti kaznu zapravo praktički jednaku. Ali ono što je najgore je da je do toga vrlo rijetko je dolazilo. Sve ove žene koje su poginule ove godine, koje su ubijene ove godine, prijavljivale su nasilje redovito. Nasilnik se redovito vraćao kući. Tako da moralo je doći do te kulminacije, kao što je Zvonimir rekao, femicid je zaista, to je ta konačna točka, ali mi je redovito pričekamo. I u tom je, čini mi se, najveći problem. Jeste kašal zaradili na Trgu Bana Jelačića na performansu? Bilo je hladno ove subote. Godinu dana je već prošlo od prvog vašeg performansa. Godinu dana je prošlo, da. Jeste se prehladili tamo, zanimljivo? Mislim, jesam, da. Kad ste prije godinu dana krenuli u cijelu tu priču, jeste očekivali da će to toliko potrajati? Dakle, čini se da su i ovi molitelji, podsjetimo, znači članovi organizacije Vitezovi bezgrešnog srca Marina, koji se na Trgu Bana Jelačića mole za čednost u odijevanju, da za zabranu pobačaja i za prestanak spolnih odnosa prije braka. Dakle, oni se i dalje uporno mole. Svake prve subote u mjesecu vi i dalje dolazite tamo i održavate svoj performans Tiha misa. Dokad? Hoće li to potrajati toliko dugo, dok god se oni budu molili, hoćete i vi biti tamo? Hoću, da. Hoću. Mislim, svjesni toga, izvolim jer i ja, da je to jedan pokret koji nije vjerski, nego politički i koji je iznimno dobro financiran i organiziran. Ne mole se ti muškarci samo u Zagrebu, mole se sad već u 14 gradova na glavnim trgovima diljem Republike Hrvatske. To je poljski scenarij, mi ulazimo u super izbornu godinu. Ja na neki način mislim da će zapravo sve to prestati u momentu kad prođu izbori. Međutim, da na neki način pokušam rekapitulirati tu prošlu godinu, ja sam krenula u to vrlo optimistično. I udruga Domino, naravno, zajedno sa mnom, bez udruge Domino tog performansa ne bi ni bilo, odnosno vjerojatno bi izgledao nešto drugačije. Ja sam vjerovala da će postojati neka vrsta političke volje da se ta situacija komentira, barem na neki način. Tako da vidimo političke aktere i akterice, te ljude koji se bore za naše glasove na idućim izborima, da čujemo njihovo mišljenje o tome. To se nije dogodilo. Niko ne želi dirati u ovoj navodno sekularnoj državi u nečiju navodnu molitvu. Što vas potiče na taj aktivizam, na to što radite?
Pa kako ne bi bila potaknuta time da se u nekakav, da se normalizira narativ toga da muškarac bude glava obitelji, da se ženama oduzima pravo na izbor i da se za to javno agitira, zalaže i lobira na glavnim gradskim trgovima, a na to nitko ne reagira. Mislim da je ono što smo uspjeli napraviti je zapravo razotkriti tko su ti ljudi. Da ti ljudi, mislim, nismo dobili nikad nikakvo službeno očitovanje od Kaptola. Monsignor Uzinić se recimo odmaknuo te inicijative i vrlo jasno rekao da to nema nikakve veze s organiziranom religijom, s Kaptolom. To je politički pokret. To je organizirani politički pokret koji za cilj ima podrivanje ženskih prava. Moja je odgovornost kao umjetnice i kao žene stati ispred njih zbog žena koje dolaze nakon mene. Ono što se dogodilo u Poljskoj, sad je srećom u međuvremenu ipak pobjedila ta jedna normalna, progresivnija vlada, o kojoj će sigurno će biti puno kritika, ali neće se događati ono što se događalo. Toliki broj ubijenih žena. To se može dogoditi i nama. Nisu ni Poljaci bili spremni na to da će se preko noći ženska prava dovesti do toga da se žene doslovno ubijaju tijekom ilegalnih pobačaja, ali i legalnih. Jer mislim, taj najekstremniji slučaj koji se dogodio, koji je meni ostao najviše u sjećanju i zbog kojem smo posvetili jednu tihu misu, je slučaj jedne mlade djevojke Dorote koja je rađala, a međutim dijete je umrlo. Ali liječnik ga nije smio zakonski odstraniti iz njenog tijela pa su umrli oboje. Kad se to dogodilo? To se dogodilo prije 6 mjeseci. Gdje? U Hrvatskoj? U Poljskoj. U Poljskoj, čiji hodogram mi slijedimo. Ja ne želim prejudicirati rezultate izbora, ali moram reći da se svaka takva inicijativa mora na neki način raskrinkati. Mora se pokazati. Nisu oni stidljivi u tome, oni su vrlo jasni. Pa je li bilo nekakvog dijaloga između vas i molitelja i predstavnika te udruge? Ne, dijalogom kao takvog ne. Oni naime ne razgovaraju ni sa sekularnim medijima, kako oni to kažu. Ono što je meni tu još zanimljivo, da to što se uzima forma molitve, ne znači da to zaista jest molitva. I oni zapravo sa jednom jasnom intencijom to rade na glavnim trgovima. Mogu uredno moliti ispred katedrale, u katedrali, u bilo kojoj crkvi kojih u Hrvatskoj ima dovoljno. Znači, ovo se radi samo zato da bi se promovirao jedan diskurs, jedan narativ, koji meni se čini čak je i negdje nakaradno u situaciji ovolikog snažnog patrijarhata u Hrvatskoj, koja je opterećena i tradicijom i religijom, čime god želimo, da mi sad još imamo skupine muškaraca koji se osjećaju nedovoljno snažni u tom društvu, da još traže, odnosno, kroz molitvu, ali zapravo šaljući medijske i javne poruke, traže još snažnije ustoličenje svojih pozicija u ovome društvu. I moramo isto tako reći da to licemjerstvo se najviše ogleda na tome da oni u nijednom trenu nisu molili za niti jednu žrtvu nasilja, za niti jednu ubijenu ženu, već su molili opet stavljajući svaku krivnju na žene. Protiv pobačaja, protiv toga da žene imaju neki stav u svojoj obitelji, odnosno da su muškarci ti koji su glavni. I na koncu da se žene čednije oblače da bi muškarci mogli kontrolirati svoje hormone. A sve žene su ubijene od svojih partnera koji očito nisu znali kontrolirati svoje hormone i svoje emocije. Da, to smo upravo, prosti, ja nadovezala bi se na Zvonimira, ja sam zapravo baš ovaj put sam vrlo jasno i glasno čula taj poziv svećenika koji je predvodio tu takozvanu molitvu. Molimo se da Bogu da nam Djevici Mariji, ispričavam se, da zauzda naše nagone kad se žene ne odjevaju čedno. Pa sad vi meni recite što je to i također bi se zapitala kako bi hrvatsko društvo reagiralo da to nisu, da to ne rade pod krinkom katoličke vjere. Da li mi možemo imati
zašto muslimani ne bi zauzeli glavni trg i molili isto tako? Ono, mislim, kakva bi bila reakcija? Da li bi bili toliko tolerantni? Jer u tih godinu dana se možda dogodila neka situacija koja vam je bila posebno neugodna, posebno nepredviđena? Pa dogodio mi se jedan slučaj seksualnog napada na glavnom gradskom trgu u podne, dok su paralelno članovi jedne političke stranke držali natpis Zagreb siguran grad za žene. Kako je izgledao taj seksualni napad i koga je počinio? Mislim, ne mogu govoriti o tome s obzirom na to da je suđenje u tijeku, ali počinio ga je jedan muškarac koji je svojevremeno bio i saborski zastupnik, a danas je samo nekakav muškarac. Jedan u nizu takvih koji se okupljaju na trgu svake prve subote u mjesecu. Ja bih samo dodao da se ovo također koristi za čisti politički oportunizam. Znači, to je nešto što se onda radi na štetu žena i preko nečijih prava. Ta vrsta političkog diskursa ili političkog oportunizma mislim da je ono što je zapravo prilično nisko. Između ostaloga, vi tražite da se, odnosno zalažete se, da se pravo na pobačaj u Ustav ugradi kao ustavno pravo žene i da se o tome održi referendum. S druge strane, ove konzervativne udruge bi vrlo rado vjerojatno održale referendum na kojem bi se pitanje dovelo uopće zakonsko pravo žena na pobačaj. Sad zanima me što mislite kad bi se takvi referendumi u Hrvatskoj održali. Jedan za stavljanje pobačaja kao prava u Ustav, drugi posve suportan za uopće dovođenje u pitanje prava žena na pobačaj. Kako bi bili rezultati tih referenduma? Ja se nadam, ja ne, stvarno ne mogu prejudicirati, nakon prošlog referenduma mi je jako teško reći kakvi bi bili rezultati. Ja sam i tad mislila da je nemoguće da se dogodi da u Ustav uđe ovakva definicija braka kakvu imamo danas. Ovo, mislim, teško mi je komparirati, jedna i druga stvar su civilizacijski zapravo pomak unatrag. Uvijek je pitanje izlaznosti. Stvar je toga da kad se borimo za ljudska prava, građanska prava, zna se ko izlazi na tu vrstu referenduma. Izlaze oni koji su iznimno motivirani da se pravo na izbor ukine. A na neki način čini mi se da mi vjerujemo da će se sve to dogoditi samo po sebi i da će taj rezultat biti onakav kakvim ga mi očekujemo, jer 75% državljana ove zemlje zapravo se ne slaže s time i vjeruje da žena ima pravo na izbor. Međutim, stvar je u tome da se to mišljenje mora validirati i glasom. Ja bih samo dodao da ovaj referendum vezano uz definiciju braka, znači kad se krenulo uopće u tu temu, jer to se dolazi iz iste kuhinje na neki način, provedeno je istraživanje koje su provodili sa tri teme koje su njih zanimali. Gay brak, odnosno definicija braka, pravo na izbor i umjetna oplodnja. I oni su po tom svom istraživanju shvatili da ono gdje mogu proći je definicija braka kao isključivo između muškarca i žene. I sa time su izašli, s tim referendumom su izašli, zato što su vidjeli da za ova dva ne bi prošli. I na taj način su se negdje i postavili na političkoj sceni i etablirali kao određeni faktor. I na čemu su dobili, rekao bih, prilično veliki zamah i energiju. Oni do sada se nije izlazilo sa referendumom o pravu na izbor, zbog toga što je jasno da velika većina građana zapravo podržava pravo na izbor. Međutim, ovo je na neki način priprema terena. I ta količina muškaraca i to što ih uvozimo iz Poljske kad nam pale, meni se čini da, mislim, to se u Poljskoj dogodilo.
Tako da trebamo se bojati tog scenarija. Treba vidjeti kako će proći idući izbori, ko će s kim koalirati, i ono što je nas zapravo najviše zanimalo i zato smo zvali političari i političarke, da li je tema žena i prava žena ono što je na stolu po pitanju koalicija koje će se dogoditi nakon izbora. I kakav su odgovor dobili? Jesu uopće odazvali na vaš poziv? Odazvali su se HDZ, SDP i Možemo. Nije se odazvao Most jer Marija Selak Raspudić bila na putovanju, a nisu imali nikog drugog kog bi mogli poslati. I Domovinski pokret nas je odbio. Nismo dobili taj odgovor. Međutim, realno dva najveća aktera i faktora Domovinskom pokretu je to zaista pregovaračka pozicija. To je nešto što će oni staviti na stol ukoliko će doći do postizborne koalicije, i to ne izmišljam, oni su to rekli. Dakle, trenutno se možemo samo nadati, a ankete nas nažalost demantiraju u našim nadama, da će stvari ipak završiti pristojno. A koja je bila predstavnica HDZ-a, ako nije taj? Margareta Mađarić. I što vam je ona dala neku garanciju u smislu da ako i dođe do koalicije između HDZ-a i Domovinskog pokreta, da se o takvim stvarima, kao što je pravo žene na pobačaj, neće razgovarati, da to neće biti tema? Nije. I što mislite o tome? Je li to zapravo porazna činjenica? Pa ja mislim da je porazna činjenica uopće to da o tome razgovaramo. Iskreno rečeno, ja mislim, svjesna toga da postoje stranke i politički pokreti, jer mislim, naravno, među moliteljima na trgu su članovi Domovinskog pokreta. I to je sasvim je jasno, kao što smo već više puta naglasili, da to zaista je i dio predizborne kampanje. I ta predizborna kampanja, taj njihov izborni program je sumiran u ciljevima te navodne molitve. Dakle, to je to pitanje glavarstva koje opravdava nasilje, jer što ako žena ne želi da muškarac bude glavar u obitelji? Na koji način će on uspostaviti to glavarstvo? Pitanje prava na izbor, koje oni apsolutno negiraju, i mislim zapravo vraćanje, mislim čedno odjevanje. Kamo idemo, ali može se dogoditi. Tako da nije stvar u tome da nekog plašimo, i uvijek smo optimistični i trudimo se, i ne samo mi, nego i velik broj i ženskih organizacija i organizacija civilnog društva, da se bilo kakav narativ koji nas vraća natrag, s obzirom na to da smo se mi žene na ovim prostorima za svaku stvar morale izboriti. Ništa nam nije dano. A izborit ćemo se i sad, ali to da uopće govorimo ponovno o istim temama je iznimno frustrirajuće, a to da postoji realna mogućnost da se nešto takvo i dogodi, jer smo vidjeli da se dogodilo u jednoj zemlji koja je zapravo mentalitetom vrlo slična našoj, je duboko zabrinjavajuće i opasno. To je strašno opasno. Tako da stajat ćemo i mi i naši partneri i partnerice, stajat ćemo, agitirat ćemo u svakom mogućem pogledu i borit ćemo se protiv toga da se to ne dogodi. Gospođo Lekić-Hridih, hvala vam puno na razgovor. Gospodine Dobroviću, hvala i vama. Dragi gledatelji, lijep pozdrav, do sljedećeg tjedna i novog briefinga.